Lijepo je biti ovdje, ali rekao nakon više sastanaka i više dogovora, da bi prije svega koji sam imao sastanak, da je možda 15 minuta. A mi smo pregledali muzej, pregledali slike i još smo obišli i vidi smo. Znači, volim kad se brzo nešto dogovorimo i kad osjećamo da je to nešto dobro. Pa još sam gospodu slušao. Ti pravo nešto u Bolji grad, jer bi više dva sljednja imati mogućnost da prezentirate našu gradu u Bolji mjeseca. Prvo je hvala vam da to su pripravni za Bolji grad, ali hvala vam da je to jeste u Bolji grad. Gospodin Dobriću, koji je u Bolji i sinu, s kojim smo dogovorili ovo povećavanje fotografija. Fotografija, da prikazuju, jedan dio povijesti. Je dvije godine kad sam zajedničko dostupio prema Kerže, radim predsjednik Kosačkih gradonačelnika, sigurno da želim poraditi jedan predsjednik koji se tiče rata. O tom je postoji malo dokumentacije, koje to je nema. Ali, gledajući večerašnje slike, onda moramo se prisjetiti toga vremena, mislim da sam to lijepo učinio. U tih 13 bombardiranja, stradao je 251 civil, ima, znači, dvije časne sestre i dvije zaposlenice bolnice. Žao mi je, večeras što želim reći, što se u mom pozivu nisu odazvali veleposlanici saveznih zemalja, to je posebice Amerike, i što neće vidjeti ovu večerasnu izložbu civilnih objekata, uništavanje civilnih objekata kao sustavno uništavanje gospodarstva našeg grada. Mi se dobro poznamo polje grada Osijeka, znamo da je Osijek bio najjači industrijski grad u bivšoj Jugoslaviji, ali znamo isto tako kako bombardiranjima jednim drugim sustavnim uništavanjem da je naša industrija itekako izgubila u stavu koja nekad ima. Dakle, svima nama je da je pokušao vratiti, da otvaramo nova radna mjesta. Ali gledajući i ovo uništavanje dijela naše industrije osječke, onda možemo reći, a zašto baš industrija, zašto baš civili? I to je ono što nas, gledajući te fotografije, čuje. Ovih dana ima se prigodu pročitati u večernjem listu Vijeći generala Patton. Kaže, pobjednici pišu povijest generalima velike i moćne zemalja ne su mislili. Svojim novnicima je prije skrcavanja Sicilio rekao, ako sretnu neprijatelja, ubijte ga. Nema milosti, jer oni su ubili tisuće američkih vojnika. Pitao se što bi tek rekao da su ubili tisuće civila, odvodili ih u logore, protjerivali iz njihovih kuća, rušili, palili i to u njihovoj domovini Americi. Ovdje neću govoriti o udruženom zločinačkom pothvatu, iako su nastradili civili, civilni objekti, tome da su saveznici oslobađali Evropu od nacista, kao što su mi oslobađali našu domovinu od okupatora. Kao što svaka velika slika govori više od tisuću riječi, vrijeme je da pogledamo fotografije i ona će nam ispričati cijelu priču u našem razrušenom gradu. Ovaj postav želio bi da završim skloništu, učinit ćemo sve kad dolaze turisti posljednici ove američke, da im pružimo mogućnost da vidimo fotografije, niko nije platio, da Hrvatska često ne namiri svoju štetu, to nije nikad namirila svoju štetu. Govorimo o savjetničkom bombardiranju, govorimo o bombardiranju Slovenske narodne armije, o jednom četničkom bombardiranju